Pjesme u noći, 7. travnja. Nemoj me nagovarati da te ostavim i da odem od tebe, jer kamo ti ideš, idem i ja, i gdje se ti nastaniš, nastaniću se i ja. Tvoj će narod biti moj narod i tvoj Bog, moj Bog. Ruta 1, redak 16. Komentar. Ovdje je vrijedno zapaziti jednu misao. Naime, odlučnost s kojom je Ruta donijela svoju odluku. To nije bio prijedlog da pokuša vidjeti na neko vrijeme kako bi to bilo živjeti u Judeji. Bila je to odluka do smrti. U tom su smislu sva prava obraćenja slična. Kršćanin, na primjer, ne postaje u stvarnosti kršćanin sve dok ne napravi takvo definitivno, odlučno posvećenje sebe da ostavi svijet, njegove poslove, njegove ljubavi, njegove nade i ambicije i da troši i bude potrošen sve do smrti u Gospodinovoj službi. Teško da možemo precijeniti vrijednost odlučnosti kod donošenja odluka. Tisuće su života uništene zbog nedostatka odlučnosti. Odlučnost je za Boga jedini uvjet kroz koji se možemo nadati da ćemo potvrditi svoj izbor i poziv. Ponovno čitamo tekst. Nemoj me nagovarati da te ostavim i da odem od tebe, jer kamo ti ideš, idem i ja, i gdje se ti nastaniš, nastaniću se i ja. Tvoj će narod biti moj narod i tvoj Bog, moj Bog. Ruta 1, redak 16. Himna koju večeras spjevamo je pod rednim brojem 303. Slava tebi, Kriste, slava neka zvuči zauvijek, da si za članove tijela primio nas rado sve. Slava ti, slava ti, slava za tvoju krv, slava tvome uskrsnuću, križ tvoj želim nositi. Spasio nas od propasti, otkupio od smrti, stoga idem tvojim tragom, tražeć tvoju nagradu. Slava ti, slava ti, slava za tvoju krv, slava tvome uskrsnuću, križ tvoj želim nositi. Slava tebi, Kriste dragi, za tvoj drugi advent taj. Tvoja vladavina skoro obradovat će nas sve. Slava ti, slava ti, slava za tvoju krv, slava tvome uskrsnuću, križ tvoj želim nositi.